Dobar dan, dragi posjetitelji. Danas ću objasniti kako se Yamahin Style može uređivati u Cubase-u. Za početak ću napraviti jednostavan test. Odabirem opciju Import MIDI i projekt ću spremiti u posebnu mapu. Style neću uređivati, dovoljno da je ušao u program. Sada ću ga eksportirati i on se nalazi u MIDI formatu. Isti postupak ću napraviti i sa pop country ritmom. Naime, cijeli video ću raditi sa dva različita ritma da imate bolji uvid što se događa. Ova ritma su tvornički stajlovi sa originalnim postavkama iz Genosa. Sve četiri datoteke premjestit ću na USB stick, a dva midija ću preimenovati tako da znamo o čemu se radi. Moram promijeniti i njihov nastavak da ih klavijatura može svirati kao style. Poslušajte kako sada zvuče na klavijaturi. Jasno je da ritmovi koji su samo unešeni u Cubase nisu obrađivani, ali više ne zvuče kako treba. Njihova struktura je trajno oštećena i popravak je moguć, ali to zahtjeva znanje i vrijeme. Na sreću, postoji jednostavna metoda kojom možemo izbjeći ovaj problem. U program Style Split and Splice ubacit ću Yamahin Style i on će ga razdvojiti na dvije datoteke. Jedna će biti klasičan MIDI i ona se može obrađivati u Cubase-u. Druga datoteka ima nastavak NMI i u njoj se nalaze podaci koji su bitni za pokretanje stajla. Ovaj mali jednostavan softver, Splice Split and Splice, možete skinuti s linka koji se pojavio na ekranu, a i nalazi se isti u opisu videa. Postupak razdvajanja je vrlo jednostavan. U program unosim prvi ritam i automatski se stvara MIDI datoteka. Pohranit ću je u novu mapu da vam bude preglednije za rad koji slijedi u videu.
i drugu datoteku ću spremiti na istu lokaciju. A sada ću ponoviti isti postupak sa country pop ritmom. Dakle, od dva stajla dobio sam 4 datoteke, a od njih ću koristiti samo ovaj MIDI file. Unosim ga u Cubase i napravit ću nekoliko nebitnih radnji. Samo bih želio pokazati da je sada moguć potpuni edit. Dakle, sada u Cubase-u smijete mijenjati sve vrijednosti u MIDI podacima. Možete snimati nove dionice instrumenata. Na kraju uređivanja ću ritam pohraniti na istu lokaciju. U Cubase unosim i drugi ritam i na njemu ću isto napraviti nekakve male izmjene. Jedino što ne smijete mijenjati su pozicije markera. Sve je ovo prilagođeno za video i želim vam pokazati kako sada neće biti problema nakon što završim posao u Cubase-u. Spajanje MIT i NMI datoteka se sastoji u tri faze. Program nam prvo nudi da odredimo naziv novog stajla i po defaultu je određeno ime. Ostavit ću taj naziv. Druga je faza povezivanje MIDI datoteke i na kraju još pridružujem MNI file. A sada ću naziv stajla prilagoditi originalnom ritmu i na kraju dodajem splice da me lakše možete pratiti. Isti postupak radim i za drugi ritam, ali ću mu odmah u prvoj fazi dodijeliti pravilan naziv. Nadam se da ste shvatili princip na kojem ovo funkcionira. Sada još poslušajte kako ovi ritmovi zvuče na klavijaturi.
Kao što ste čuli, sada je sve u redu sa obrađivanim ritmovima. Za kraj trebam napomenuti da program Style Split & Splice ima opciju za konvertiranje više datoteka istovremeno. Na ovaj način možete odjednom razdvojiti sve stylove koji se nalaze recimo u jednoj mapi. Nadam se da ste naučili nešto novoga i da će se video svidjeti svima onima koji vole raditi sa programom Cubase. Slobodno kliknite like, zaširajte video na društvenim mrežama i pretplatite se na moj kanal. Uskoro stiže još zanimljivog materijala. Hvala vam na gledanju i želim vam svako dobro. Pozdrav od Kaspera.